Good morning. Do you know what Croatians eat for breakfast? Is it sweet or savory? And what is the most popular morning drink? Stay with me to find out. Pozdrav i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. Danas pričamo o doručku. Doručak je prvi obrok u danu. Onaj koji nam daje energiju za cijeli dan. Neki ljudi vole jesti odmah ujutro, dok drugi ponajprije popiju kavu pa doručkuju kasnije. A vi, jeste li jutarnji tip ili volite polako započeti dan? U Hrvatskoj postoje različiti doručci. Neki su slani, neki su slatki, a neki jedno i drugo. Ako volite slatki doručak, vjerojatno ćete pojesti kruh s maslacem i pekmezom ili medom. To je brz i jednostavan doručak koji mnogi vole. U pekari možete kupiti croissant ili kiflu, punjenu čokoladom, marmeladom ili orasima. Za one koji vole laganiji doručak, tu su jogurt i žitarice. Možete dodati i malo voća, bananu, jagode ili borovnice. Ako više volite slani doručak, možda ćete jesti sir i šunku s kruhom. To je klasičan doručak u mnogim kućama. Mnogi ljudi vole i jaja, kuhana jaja, kajganu ili čak omlet s povrćem. U nekim dijelovima Hrvatske popularan je i jači doručak, poput kobasica, slanine ili čak čvaraka s domaćim kruhom. Posebno na selu ljudi jedu obilan doručak kako bi imali snage za rad tijekom dana. Kad sam u Hrvatskoj, ja osobno volim pojesti burek i jogurt za doručak, moj omiljeni doručak. Naravno, uz doručak obično ide i neko piće. U Hrvatskoj je kava najpopularnija. Neki vole tursku kavu, drugi piju espresso, a neki uživaju u bijeloj kavi s puno mlijeka. Ako ne volite kavu, možda ćete popiti čaj, crni, zeleni ili biljni. Djeca najčešće piju mlijeko, a jedan od najpoznatijih napitaka u Hrvatskoj je cedevita, osvježavajući napitak s puno vitamina. A sada pitanje za vas. Što vi jedete za doručak? Volite li više slatki doručak ili slani? Pišite u komentarima. Nove riječi. New words. Breakfast. Doručak. Sweet. Slatko. Savory. Slano. Bread. Kruh. Butter. Maslac. Jam. Pekmez. Honey. Med. Bakery. Pekara. Croissant. Eggs. Jaja. Cheese. Sir. Ham. Šunka. Coffee. Kava. Tea. Čaj. Milk. Mlijeko. Don't forget to give this video a thumbs up, and if you like this podcast, make sure to subscribe for more episodes in the future. Doviđenja i čujemo se u sljedećoj epizodi. Bokić!